On svevišnji će pravdu razdijeliti. Ebu Hamid el Gazali u jednome svome dijelu zapisuje da je Musa alejhiselam jednom zamolio gospodara svjetova da mu pokaže kako je pravedan. Zar ne vjeruješ, upita gospodar svjetova poslanika Musa, vjerujem gospodaru, ali želim vidjeti da mi se srce smiri, hoću da znam da će ovaj bosanski čovjek, napaćen i obespravljan, jednom osjetiti pravdu. Idi, o Musa, iza brežuljka sakri se i promatraj šta će se na izvoru vode desiti. Dođe, predaja kazuje, jedan konjanik do izvora siđe s konja, uze abdest. Prije nego zanijeti klanjati, iza pojasa izvadi kesu zlatnika, ispusti je kraj sebe s klanja, zaboravivši zlatnike, uzjaha na konja i ode. Malo zatim dotrča neki dječak da se napije vode, ugleda kesu zlatnika, uze je i ode. A malo zatim dođe jedan slijepi starac i on abdesti, zanijeti klanjati, a u međuvremenu konjanik se pripipa i vidje da mu para nema, pa se žurno izvoru vrati, zateče slijepca da klanja, veli mu, uzeo si moj novac, veli, slijep sam. Kako bi ga uopće vidio? Ne povjerova mu i ubi ga. Gospodaru, veli Musa, objasni mi. Vidi Musa, kod onog konjanika radio je otac od onog dječaka. Radio, nije mu platio. Onoliko je zaradio, tačno onoliko, veli, o Musa, koliko je u kesi para. Pravda je da to bude plaćeno. Sin njegov je došao da to uzme. A onaj starac slijepi, on je još davno konjanikovog oca ubio da to konjanik i ne zna, sad se pravda namirila. Budi nepravedan. Ali upamti, poslanik Muhammed alejhiselam i knjiga koja se kod nas nalazi zahtijeva od nas da se borimo za pravdu. Kako? Rukom. Poslanik veliko vidi loše djelo. Ko nepravdu vidi, neka se bori rukom. Ako ne može rukom, jezikom. Ako ne može ni tako, neka je prezire, ali neka je ne odobrava. Ali znajte, to da je samo prezirete, to vam je slaba vjera. Nikakvi ste borci. I zato ovi naši parlamentarci, sve do općinskog vijeća, poslanici, dužni su se rukom boriti protiv nepravde. Dignuti ruku protiv nepravde. Protiv svega nepravednog što običnom čovjeku otežava i ugrožava život. Doći će pred Boga. A i na ovom svijetu, ako mu vjetar odnese krov, možda neće znati sebi objasniti, ali Bog ima objašnjenje i Musau je pojasnio.